Gledajte emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Dobrodošli. Govorili smo o različitim Božjim imenima u Bibliji i razlog zašto ja to radim je zato što ime govori nešto o nekome. Oni su prikladno nazvani, pogotovo oni u Starom Zavjetu, i svako od Božjih imena ti može reći nešto što možeš očekivati od Boga. I mi smo počeli s Jahve, što doslovno znači ja jesam. I to je moje najdraže. Ja volim tu pomisao na to tko je Bog. On jest. Hebrejima 11.6 kaže, oni koji mu pristupaju moraju vjerovati da on jest i da nagrađuje one koji ga traže. Bog ima nagradu za one koji su vjerni. Vas čeka nagrada. I mogu vam reći čak i da vjerujem da ste vi time što ste odvojili vrijeme i došli ovdje učinili pravu investiciju. Potrošili ste novac na hotele i putovali ste i žrtvovali vrijeme i ja vjerujem da ćete primiti nagradu. Kad mi donesemo prave odluke, uvijek postoji nagrada koja dolazi u naš život. Bog nam ne duguje ništa za to što donosimo prave odluke, ali On voli blagosloviti svoju djecu. Ja uvijek volim reći ljudima, stiže plaća. Amen. I govorili smo o raznolikosti tih imena. Ne mogu se vraćati na sva imena, ali razlog zašto ovo radim i zašto ovo zovem tko je Bog je taj da mislim da Božja reputacija u svijetu treba biti veća. Mislim da se trebamo više pobrinuti da Bog kroz nas sjaji ljudima i da oni na njega drugčije gledaju. Mnogo podjela u crkvi i glupih načina na koji se vjernici ponašaju, pogotovo ljudi koji su javno poznati i onda čine razne gluposti koje daju krivo ime kršćanstvu. Šteta je to što svijet ne poštuje Boga i ja se trudim njegovo ime učiniti slavnim i voljela bih da mi pomognete. Amen. I očito postoji mnogo ljudi na svijetu koji rade istu stvar. Tko je Bog? Pa On je najveći, najuzvišeniji, najčudesniji, najpredivniji. On je sve čemu se možete nadati ili željeti. I ja tvrdim da bilo tko zna Boga, bilo tko u svijetu, tko nije vjernik, ili tvrdi da ne vjeruje u Boga, ili čak oni koji nemaju odnos s njim, bilo tko njega zna, sigurno želi imati odnos s njim. Točka. Kraj razgovora. U njemu se krećemo, živimo i jesmo. Bog meni nije sporedna stvar, On je glavna stvar u mom životu. On nije samo nešto, On je sve i ja znam da se mnogi od vas tako osjećate. I mi smo prošli kroz nekoliko imena, imamo te poruke snimljene, ako niste bili želite ih čuti. Danas ja imam još 3 imena kroz koja želim proći i onda završiti s imenom Isus, jer je zanimljiva stvar to da se sva ta Božja imena koja njega opisuju spajaju za nas, vjernike Novog Zavjeta, u jednom imenu koji je iznad svakog drugog imena. Imenu Isus. Znate, meni je zanimljivo, ne znam za vas, čak i kada govorim to ime i razmišljam o onome što govorim, mogu osjetiti da se atmosfera mijenja. Postoji nešto silno u imenu Isus. Idemo svi reći Isus. Još jednom. Još jednom. Wow.
Ne postoji drugo ime koje može zamijeniti ime Isus. I danas ćemo doći do imena Jahve Nisi, što znači Bog je naš stijeg. I to znači da je On naša pobjeda i onaj koji daje pobjedu. I mi možemo očekivati od Boga. Očekivati od Boga. Ne samo čekati da vidimo, nego očekivati od njega da će nam dati pobjedu nad grijehom, krivim stavovima, nad svakim ropstvom, bolnom prošlošću, nad neprijateljima. On se bavi davanjem pobjede ljudima. Vi ste glava, a ne rep, iznad, a ne ispod. U Danijelu 11.32 Biblija kaže: ljudi koji ljube Boga ostat će postojani i činit će djela za Boga. Ja to volim. Ako znate Boga, ne ako samo idete u crkvu. Ići u crkvu je lijepo. Ja vam preporučam da svi budete uključeni u dobru lokalnu crkvu u kojoj možete učiti i rasti i biti odgovorni, ali radi se o onima koji poznaju Boga. Ja sam puno godina išla u crkvu i nisam poznavala Boga. Slaže li se itko sa mnom da možete ići dugo u crkvu i ne poznavati Boga? Možete znati doktrinu, možete znati crkvena pravila, možete znati religiozne odredbe, ali to ne znači da znate Boga. I na moju veliku, veliku žalost, način na koji ga religija predstavlja je nekad toliko daleko od onoga tko on jest. Izgleda da toliko puta kad te netko indoktrinira u religiji, svet je duboko i ozbiljno i tužno i gorko i ne možeš ni u čemu uživati. Svet se vrti oko onoga što ne smiješ činiti, ne smiješ ovo, ne smiješ ono, ne smiješ nešto drugo. A što sa stvarima koje smijemo činiti? Razmislimo o stvarima koje smijemo činiti. Moja Biblija kaže da Isus došao da imamo život i uživamo u njemu i da imamo obilje i još viška. I stvari koje nam je Bog rekao da ne radimo su one koje nas ubijaju, a On želi da u svim ostalima uživamo. To što ste kršćanin ne znači da se ne smiješ zabavljati. To znači da se zabavljaš više nego ikad u životu, jer možeš uživati u stvarima u kojima drugi ljudi ne bi uživali. Ja vam govorim istinu, zasvijetlite. Prijeđite preko sebe. Halo. Religija je teška, ali je Isus rekao: dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni i ja ću vas okrijepiti. Ja ću ublažiti, oživjeti i osvježiti vašu dušu. Zapravo, drugi prijevod Biblije kaže: ja ću vam dati blagoslovljenu okrijepu za vaše duše. I ako to razumijete, možete živjeti s dušom koja je na godišnjem odmoru. Hvala Bogu što u njemu ne moraš čekati da odeš na put kako bi uživao. Možeš uživati svaki dan svog života. Amen. Neki od vas mislite: ajme, ovo je tako dobro, neću ići kući. Vidite, vi se već spremate da poludite kad dođete kući. Ova kuća je u neredu i rekao sam. I onda ljudi misle: e, pa to što si išao tamo ti je baš pomoglo, a? Idi opet. Nemojte mrziti ići kući, nemojte mrziti ništa što radite u životu, jer je Jahve Nisi onaj koji daje pobjedu s vama. Imate pobjedu u svom životu. Mislim, ako ćete sudoper pun suđa deprimirati, postoji li nada i za šta drugo? U slučaju da me niste čuli, rekla sam: ako će vas sudoper pun suđa deprimirati, ne, vi ste vojnik u vojsci Božjoj. Napadnite to suđe. Napadnite taj ormar koji morate spremiti. Ustanite za stvari koje morate učiniti. Zapravo, zašto ne biste namjerno prvo učinili teže stvari kako biste ih se riješili? Prestanimo se stalno žaliti oko svega. Oni koji znaju Boga će biti silni i činiti djela.
Vidite, ja sam morala početi s malim stvarima u svom domu. Mogu vam reći istinu. Ako ove stvari koje vas učim ne djeluju u vašem domu, onda neće djelovati nigdje. Ako je jedino mjesto gdje imamo pobjedu naša crkva, onda imamo dubok problem. Amen. Počnite djelovati doma jer se to traži. Izlazak 17:8-15. U to dođu Amalečani i zarate s Izraelcima kod Refidima. A Mojsije reče Jošui, odaberi momčad pa pođi i zapodjeni borbu sa Amalečanima. Ja ću sutra stati na vrh brda sa štapom Božjim u ruci. Bog je stavio svoju silu u taj štap koji je Mojsije imao i taj je štap bio ispružen nad Crvenim morem kad se otvorilo. Jošua učini kako mu je Mojsije rekao, te zađe u borbu sa Amalečanima, a Mojsije, Aron i Hur uzađoše na vrh brda. I dok bi Mojsije držao ruke uzdignute, Izraelci bi nadjačavali, a kad bi ruke spustio, nadjačavala bi Amalečani. Ali Mojsiju ruke napokon klonu, zato uzeše kamen, staviše ga podanj i on sjede. Nemojte se žaliti na svoje sjedalo, on je sjedio na kamenu. Dok Aron i Hur, jedan s jedne, a drugi s druge strane, držahu ruke. I svi mi trebamo ljude koji će nam držati ruke u zraku kad se umorimo. I to može biti tvoja služba. Možda nisi poslan biti glavna osoba. Možda si poslan nekome drugom držati ruke. I Jošua oštricom mača svlada Amaleka i njegov narod. Onda Jahve reče Mojsiju, zapiši ovo u knjigu na sjećanje i utuvi uši Jošui, da ću ja spomen na Amalečane sasvim izbrisati pod nebom. I onda 15. stih. Podiže zatim Mojsije žrtvenik i nazva ga. Jahve mi je stijeg, što znači znak pobjede. Dakle, on je zapravo rekao, Jahve nisi, Bog je moj stijeg. Ono što je on mislio je, ne griješite, Bog je onaj koji nam je dao pobjedu. Reći ću vam, Bog je Bog koji daje pobjedu. I u kakvoj god da si situaciji sada, moraš se prestati bojati i znati tko je tvoj Bog i znati da možeš učiniti bilo što i da bez obzira koliko vremena treba i ako nitko ne zna što se točno događa, da je bitka već osvojena i da ćeš kad sve bude gotovo ti imati pobjedu. Ti ćeš imati pobjedu. To znam iz iskustva i iz Božje riječi. Jedno od područja na kojima nam Bog daje pobjedu je grijeh. Ali želim da primijetite u onom što smo do sad pročitali i to će biti glavna stvar o kojoj ću vam govoriti danas, da piše da je Mojsije slijedio Boga. On je učinio ono što mu je Bog stavio na srce da učini. I kad se ja prisjetim stanja u kojem sam bila, kad sam ušla u ozbiljan odnos s Bogom, ja sam dugo išla u crkvu prije nego što sam se uozbiljila i volim to dijeliti jer mislim da mnogo ljudi ide u crkvu i misle da je to sve što trebaju raditi, ali ono što trebaju je pobjeda. I ako nemaš pobjedu, počni se pitati i zašto i počni čitati riječ kako bi vidio što ti je na raspolaganju i što propuštaš. Bog nas je pozvao da budemo svjetla koja sjaje u mračnom svijetu i to ne znači da nemamo problema, nego da imamo pobjedu nad problemima. Amen. I kad ja pogledam na stanje u kojem sam bila, Bog mi je dao toliko pobjede u životu. I tu je 37 godina punih malih pobjeda i malo većih, i svaki dan malo po malo. I dio naših problema je to što ne volimo ići malo po malo. Mi ne volimo to iz slave u slavu jer između dvije slave nekad postoji velik vremenski razmak u kojem se ništa ne događa. Amen. Ali kad pogledam unatrag, mogu vam reći da to nije bilo zato što sam voljela Boga ili čitala riječ Božju. Ja Bogu dajem svu slavu za to,
ali reći ću vam, vi i Bog ste partneri. I Bog će vam dati stvari koje želi da radite i On će vam reći stvari koje ne želi da radite. Neke su u riječi i one su za sve, ali postoje stvari koje Bog govori specifično tebi. Stvari koje ti stavi na srce, koje su između tebe i Boga, i nekad one zahtijevaju žrtvu. Jednom sam imala puno ušteđenog novca za nešto što sam ja htjela. Mislim, davala sam redovno. Nismo bili škrti ljudi. Bili smo davaoci, ali mi je Bog rekao da dam sve što sam uštedjela. I ja sam pokušala pobjeći od toga. Ali znate, najbolja stvar je pratiti Boga kad osjetite da vas vodi da nešto učinite. Sad slušajte što ću reći. Bog nikada ne pokušava nešto vama oduzeti. On nije trebao novac koji sam uštedjela, ali on bio nešto za što sam bila previše vezana. I ponekad Bog traži nešto od nas jer nas želi udaljiti od toga. I kad mi kažemo, Bože, prvo ti, pa onda sve ostalo, Bog neka traži da to dokažemo. I ja vam mogu garantirati da se neki od vas držite stvari za koje vam je Bog davno rekao da ih otpustite. Još uvijek ste u vezi, prijateljstvu, koje uništava vaš odnos s Bogom i vi duboko unutra znate da je to nešto što nije zdravo za vas, ali umjesto da budete usamljeni, držite se nesigurne veze, umjesto da možda budete sami jedno vrijeme i čekate Boga da vam da pravu vezu. Želim vam reći da uz sve te male i slave u slavu uvijek dolazi mnogo malih poslušnosti i malih stvari koje Bog traži i neke od tih stvari u mom slučaju nisu imale smisla i neke nisam razumjela i mislim da moram naglasiti danas da kad si nanovo rođen, recimo da živiš u potpunoj tami, onda iskoračiš i nanovo se rodiš i prva stvar koju počneš shvaćati je hej, netko je za mene providio. Taj netko je Isus, ovo predivno mjesto koje je puno pravednosti, mira, radosti i gdje su sve moje potrebe ispunjene i bit će predivno, bit će slobodan od ropstva i ti to možeš vidjeti, ali postoji neka džungla između tebe i toga koja predstavlja nered u našim životima koji treba biti uređen. I mi imamo putokaz kroz tu džunglu, a to je riječ Božja. Ona je naš putokaz i ako mi idemo korak po korak, stvar po stvar, korak po korak, stvar po stvar, korak po korak, reći ću vam nešto. Prestani biti u žurbi i donesi odluku da ćeš ići polako. I nikad nemoj reći Bogu, ako ubrzo ne dobijem proboj, nemoj to govoriti. Mi ne možemo preplašiti Boga. Ono što trebamo reći je, Bože, ja vjerujem Tvom vremenu u mom životu i ovo je teško jer traje već dugo, ali ja idem polako. Idem polako i mogu vam reći još jednu bolju stvar koju možete govoriti. Bože, čak i da nikad ne dobijem ono što želim, svejedno sam tu. Čak i da nikad ne dobijem ono što želim, svejedno sam tu. Potpuno sam tvoj jer ništa nema smisla osim mog odnosa s tobom. Prestanimo imati sva ta teška stanja koja Bog mora riješiti kako bismo mu mi služili svaki dan. Mislim, ima mnogo stvari i vjerujem u srcu da bi bilo koja osoba ovdje koja je pod teretom grijeha nešto od čega izgleda da se ne može osloboditi, možda neko ropstvo ili ovisnost, možda loš karakter ili ogorčenost. Toliko ljudi ima koji su ljuti na stvari koje su im se dogodile u prošlosti i to toliko narušava odnos s Bogom. Ne možeš u isto vrijeme imati nepraštanje i dobar odnos s Bogom. To ne ide tako. To je u riječi od početka do kraja. Ako mi ne oprostimo drugima, ne možemo primiti oproštenje i to uništava zajedništvo s Bogom.
Znate, uzmimo to kao primjer. Moj me otac zlostavljao mnogo godina. Moja majka znala za to, ali nije ništa radila po tom pitanju. I imala sam i rođake, muške rođake koji su me isto zlostavljali. Postao je velik nered u krvnoj lozi mog oca. Ja sam bila puna gorčine i mržnje i to me pratilo čak i kad sam ušla u službu. Iako sam učinila ono što ja zovem službenom, opraštam ti laž. Znate, većina nas koji hodamo s Bogom dugo, znamo da trebamo oprostiti i mi kažemo opraštam. Ali puno vremena nakon što me Bog počeo mijenjati, to još uvijek nije bilo to. Rekla sam, teško je, ne znam kako to učiniti. I Bog je rekao, moli za njih i blagoslivlja ih. Oni su tada bili stariji, trebali su pomoć. Pobrini se za njih. Pa, to je zadnja stvar koju sam htjela učiniti. Nisam to htjela činiti. Nisu to zaslužili. Ja sam bila ona koju su maltretirali. Nikad nisu za mene ništa učinili. I ja sam tu imala svoj razgovor s Bogom. Jeste li primijetili da nekad Bog nešto kaže i vi se počnete svađati s njim i onda on više ništa ne kaže? To samo ostane u zraku. Ja se uvijek sjetim Jone. Jona, idi u Ninivu. On nije htio ići u Ninivu i zato je otišao u suprotnom smjeru. Zahvatila ga je oluja, progutala ga je velika riba, proveo je 3 dana u utrobi kita, bio je ispljunut na obalu, vratio se Bogu i Bog mu je rekao, idi u Ninivu. Možemo izbjeći puno gluposti ako samo odmah učinimo ono što nam Bog kaže da učinimo. Molim vas, shvatite da je poslušnost važna, da postoji milost i oproštenje grijeha i Bog vas nikad neće prestati voljeti bez obzira što učinili. I možda još uvijek idete u raj. Nije poslušnost ona koja nas vodi u raj, nego vjera u Isusa Krista. Ali reći ću vam, mislim da trebamo prestati forsirati i da se trebamo predati i biti poslušni Bogu. I danas vam želim reći da dopustite Duhu Svetom, da vas posveti i da i to znači da učini da svetost koja je u vama počne djelovati u vašem životu. Što kad bismo imali svete umove i sveta usta? Što kad bismo imali svete odnose? Halo! Postoji previše kompromisa danas u crkvi. Previše ljudi koji su jednom nogom u svijetu i jednom nogom u crkvi. Žele činiti ono što svijet čini i još uvijek misle da će ići u raj. A to tako ne ide. Slijedite Boga. Nemojte očekivati da On vas slijedi. Amen. Nemojte raditi svoje planove i onda moliti Boga da ih On blagoslovi. Molite, vidite što Bog kaže i onda planirajte. Amen. 2. Korinćanima, 2. poglavlje, 14. stih. Ali hvala Bogu koji nas u Kristu uvijek proslavlja, daje nam pobjedu, te širi po nama na svakome mjestu miris svoje spoznaje. Bog nam daje pobjedu. Amen. Slava Bogu koji nam daje pobjedu. 1. Korinćanima 15:56. Žalac je smrti grijeh, snaga je grijeha, iskrivljavanje zakona. A hvala Bogu koji nam daje pobjedu, čini nas pobjednicima po Gospodinu našem Isusu Kristu. Mogli bismo svaki dan rano ujutro reći hvala Bogu koji mi daje pobjedu danas i svaki dan mog života. Hvala vam što gledate emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Ukoliko želite saznati više o našoj misiji da dijelimo Krista i volimo ljude ili želite dobiti besplatne materijale, molimo vas posjetite našu web stranicu. Pošaljite nam poruku e-poštom, nazovite nas ili pišite službi Joyce Meyer.
Želimo vam Božji blagoslov.